proizvođačima i s trgovcima, s obzirom da čujemo od njih da im se to čini preniska cijena i da ne znamo koliko će dugo na taj način moći opskrbljivati, odnosno pitanje konkretno, bojite li se da će doći do nestašica zaliha? Mislim da sam dijelo u svom uvodnom govoru i se dotakao odgovora na pitanje koje ste vi postavili. Rekao sam da je vođen intenzivni dijalog između predstavnika vlade, resornih ministarstava, prehrambene industrije i trgovaca. Nepopularna je mjera, a to je mjera državnog intervencionizma, u određenom trenutku ograničiti cijene proizvoda koje proizvodi privatni sektor. Toga smo svjesni, toga smo jasni, i to je jasno. Međutim, postoje i vremena, postoje trenuci kada objektivna situacija, ovaj put prvenstveno izazvana poremećajima na europskom i svjetskom tržištu, zahtjeva mjer državnog intervencionizma. I to zakon prepoznaje. Dakle, postoji u Republici Hrvatskoj zakon koji omogućava da vlada na ovaj način intervenira. Ta intervencija prije svega mora biti kratkotrajna, imati jasan cilj i biti razmjerna. Mi držimo da je ta mjera razmjerna, da je nužna i da je iz tog dijaloga koji je vođen u vladi ovakav prijedlog odluke vlade o ograničavanju cijena osnovnih prehrambenih namirnica prihvatljiv i za potrošače i za proizvođače. Ona nije projecirana na 6 mjeseci kao što je ovaj paket. Ona je projecirana na 3 mjeseca i rekao sam također da nije ovaj program upisan u kamen, da ćemo pratiti kako i na koji način proizvođači, pa onda i prehrambena industrija, pa onda i trgovci mogu iz svojih, jasno, rezervi, iz svojih poslovanja nositi se sa ovakvim paketom mjera i takvom odlukom. Pri tome ne treba zaboraviti da su i oni kao poduzetnici na određen način zaštićeni drugom mjerom vlade koja ograničava rast cijene energije. Ono što je s njihove strane bilo istaknuto čitavo vrijeme kada dolazi do rasta cijene energenata, to je ulazni troškovi njihovim proizvodima, a koji su bili ovisni o cijeni električne energije ili plina. Prema tome, s jedne strane su te cijene ograničene, ali s druge strane su smanjeni ulazni troškovi ovakvom odluku. Ja držim da je u tom dijalogu i iz tog dijaloga ovakav prijedlog izišao i kažem, neće on, mi bi htjeli da on traje što manje, za sada je planirana na 3 mjeseca, vlada će to aktivno pratiti, po potrebi reagirati. U svakom slučaju neće se dogoditi nestašice određenih proizvoda, jer ćemo jasno u opet stalnom kontaktu i razgovoru s njima adekvatno reagirati. Dobro, oni su već sad šokirani. Kako možete očekivati, biti sigurni zapravo da će neki trgovac prodavati neku robu ispod dobavne cijene ako se to doista dogodi? Pa, rekao sam, dakle, ja nisam taj šok kao što ste ga vi vidjeli primijetio. Moram reći, i ja isto prilično pozorno pratim događanja, ni taj šok nisam vidio. Dapače, osnovne udruge koje predstavljaju tu vrst poduzetnika su podržale. Podržale ovakav paket, a rekao sam, zakon to omogućava, dijalog se vodi i vodit će se neprekidno, bit će kontinuiran, neprekinut i u ovisnosti o stanja na tržištu će se adekvatno reagirati. Moguće da u ova 3 mjeseca se ipak povise cijene ovih namirnica koje smo jučer vidjeli? Ne mogu ja sada biti ovdje baba Vanga, ne mogu reći što će se dogoditi, ali sam rekao da je ova visina cijene predviđena za iduća 3 mjeseca i ja sam uvjeren da će ta cijena izdržati test razmjernosti, opravdanosti
i da ćemo kroz ta tri mjeseca jasno zajedno s njima pratiti kako će se dalje odvijati situacija koja će se ipak zahvaljujući ovim mjerama umiriti, jer nema sada u idućem razdoblju nekakvih nepredviđenih okolnosti kad je u pitanju ulazni troškovi, prije svega cijene energije. Dakle, vi zapravo vjerujete da svaki trgovac ima dovoljno rezervi da izdrži tri mjeseca, čak ako pojedini proizvodi budu imali dobavne cijene više od prodaje? Rekao sam, dakle, da je ovo s njima i dogovorno, razgovarano, usuglašavano i nije ova cijena došla sama po sebi, ona je bila rezultat određenih analiza, razgovora i kao takva je definirana. I unutar te cijene je ostavljena mogućnost da oni mogu poslovati, pa sam rekao da ćemo s njima i pratiti dalji razvoj događaja. Dakle, nema garancije da će cijena ostati iduće tri mjeseca ovakve? Sada je paket mjera donesen i on podrazumijeva da trgovci prema ovoj visini pojedinog cijene, pojedinog artikla, uspostavlja svoje cijene na rok od tri mjeseca. To je garancija u ovakve mjesece ili? Ja se nadam i uvjeren sam da će se ova cijena apsolutno održati u iduća tri mjeseca. Ali mjeseca? Rekao sam da sam uvjeren da će se cijena koja je definirana za pojedini prehrambeni artikal doista i zadržati. S druge strane, tu je i oporba koja kritizira, koja kaže da su mjere vatrogasne, da su kratkoročne, da su donesene stihijski, da nema ništa vezano za solare i obnovljivu energiju, da je to vrlo površno istaknuto, uglavnom evo naravno stalno kritika od strane oporbe. Pa, oporba je prije tri dana imala sastanak oporbenih klubova ovdje u dvorani maloj vijećnici Hrvatskog sabora. Ja sam im tada rekao, a pa evo i sada, očekujem taj paket mjera koji je iznjedrila tako plodonosna, mudra rasprava u Hrvatskom saboru oporbenih klubova koja je bila lišena vrijeđanja, govora mržnje, sijanja kaosa i tako dalje i tako dalje. To je bila jedan dosta ovako ozbiljan skup oporbe koji je iznjedrio sjajan paket mjera. Pa onda kad su već tako, pa onda danas hrvatskim građanima postoji mogućnost da usporede taj paket i ovaj paket, pa bi onda oporba mogla likovati što je taj njihov paket mjera sveobuhvatan, jasan, precizan, pogođen i tako dalje, tako dalje. Ništa se od toga nije dogodilo, niti ja očekujem da oporba da bilo kakav doprinos, jer Bogu hvala već sam tu s njima dugo vremena u Saboru, sjećam se njihovih prijedloga u aferi Agrokor, od slikavanja sa glavicom kupusa, sjećam se njihovih mjera kada je bilo riječi da će epidemija COVID-19 rezultirati, prouzročiti 400 tisuća nezaposlenih u Hrvatskoj. Ja rekao sam da je na današnji dan 105 tisuća, nikad manja stopa nezaposlenosti. Sjećam se kako su osporavali mjere koje smo donosili tijekom pandemije sa COVID potporama, sa brojnim drugim mjerama. Neki nisu prosvjedovali, pozivali na bunt, rušili, pokušali preko Ustavnog suda rušiti način upravljanja krizom, pa je to i sada. Oporba je tu da govori, ali da nekad bude i konstruktivna. Niti se ovaj put pokazala konstruktivnom kao što se nije pokazala ni malo prije. Mjere su pogođene, rekao sam, mjere su sustavne, a mjere jesu izvanredne. I dio mjera nije trajnog karaktera. I ne bi smjeli biti trajnog karaktera. Jer onda bi bili društvo dogovorene ekonomije, a ne društvo tržišnog gospodarstva. Prema tome, te mjere jesu kratkotrajne i dobro da su kratkotrajne. I ja se nadam da će potreba za njima biti što je moguće manja, vremenski kraća. Prema tome, takav je taj paket. Ali da ovdje nema dugoročnih mjera, to onda doista može reći netko ko to nije pročitao. Prije je kolega Pavić rekao koliko je za energetsku tranziciju kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti predviđeno, da su već javni pozivi u tijeku, da brojne tvrtke u Hrvatskoj već sada pripremaju i pripremali su, imaju pripremljene neke od njih projekte kako bi išle tu energetsku tranziciju, ugradnja solara, korištenja vjetra, geotermalne energije,
da je tu 2 milijarde kuna samo za taj dio je osiguran, da ne govorim za energetsku učinkovitost i obnovu zgrada, gdje su brojni objekti u Hrvatskoj i javne namjene i privatni poduzetnika već je su u tijeku. Prema tome, da tu nema sustavnih mjera. Dugoročnih mjera, to je jedna floskula i pokušaj obmanjivanja javnosti. Ja drugačije ne mogu tumačiti to što oporba radi. Imaće oporba u idući četvrtak mogućnosti kada počinje s radom sada.